vidimo. Evo, nas tu smo, da. Sad ćete vidjeti safe space creation, nature and yours. Čekam, ba, je, vidjela sam to dosta najavljeno, budem se ja smoriti. Svi smo neko se zna. Ovo je novost. Da, a ti to je mala, čekajte da slavimo. Konjeni svijet, oča bašanska, ko te je to vidi, ne zaboravlja, rajska zemlja naša. Nadamo se da je ovo kraj jedne ere COVID-a, da krećemo u jednu novu eru novog normalnog života. Stari život je iza nas, međutim mislim da će ovaj novi biti puno ljepši, da ćemo puno više putovati i da će turizam tu odigrati jednu veliku ulogu. Ovo je prilika da se sve zemlje koje se predstavljaju na PLACE2GO pokažu i Zagrepčanima i nama u Hrvatskoj, možda neke dijelove zemalja koje nismo vidjeli, htjeli bi možda otputovati, a ako ništa, barem popričati sa izlagačima kako je tamo i jednom možda tamo i otputovati. Također, ono što je važno i za naše ugostitelje, tako je da će moći raditi bez ograničenja i da maske nisu više obvezne. Međutim, usprkos brojnim izazovima koji su pred turizmom je i niz mogućnosti, i sve više postajemo svjesni važnosti odgovora na globalne klimatske izazove i sigurnosne prijetnje, te važnosti razvoja turizma u smjeru održivosti.